Rusi iz Hrvatske pita, dragi Rav, bojim se da će brojni prijatelji ostati kod kuće za vrijeme kongresa. Kako da ih uvjerimo i damo im snagu da dođu? Rav kaže, ne znam. Reći ću samo jednu stvar. Oni ljudi koji su došli na kongresu u Guadalajaru i u New Jersey, oni su na mom popisu i brinem o njima. Ostali ljudi koji nisu došli na kongres i uopće me nije briga zbog kojeg razloga, ne želim sad razgovarati o razlozima, ne razmišljam o tome. Te ljude ne uključujem ne gledam kao dio Bnei Baruha, jer to je uvjet koji je iznad nas. I svatko ko nije integriran, nije u krugu na koje viša svjetlost djeluje. Prema tome, zašto razmišljati o njima? Što mogu? Mogu ponovno upozoriti te ljude i upozoriti ih za sljedeći kongres, ali čak ni ne znam kad će biti sljedeći kongres, hoće li biti kad će biti u SAD-u, kad će biti u Europi. Nije uopće bitno koji uvjeti stoje na njegovom putu, jer ne postoji tako što da je stvoritelj stavio pred njega takve prepreke da ne može doći. Ne znam što bih rekao, ali trebaju znati da ovdje se radi o vrlo oštroj, strogoj kalkulaciji. Još uvijek imaju vremena za razmišljanje i preporučam im da uopće ne razmišljaju, nego da djeluju.